Dobro jutro, Danko. Kako si kazao, od jučer je na snazi narančasto upozorenje zbog visokih temperatura koje će, kažu, narednih dana ići i do 40 stepeni Celzijusa. Kako se zapravo zaštititi u ovim ljetnim danima? Koje su to preporuke zdravstvenih radnika? Više ćemo saznati u narednim minutama. Moj gost je danas Ekrem Tutić, glavni medicinar hitne pomoći Doma zdravlja u Bihaću. Dobro vam jutro i dobrodošli u jutarnji program BHRT-a. Dobro jutro, hvala na pozivu. Posljednjih dana svjedočimo visokim temperaturama. Koliko se zapravo to odražava na vaš posao? Traže li ljudi sve češće pomoć? Upravo tako, i povećao se broj pacijenata. Temperature koje imamo ovih dana, znači preko 35 stepeni, su jako stresne za organizam, izazivajući glavobolju, mučninu, povrćanje, sunčancu, čak i toplotni udar. Znači, vrlo je ozbiljno stanje i zahtjeva brigu svakog pacijenta o sebi, a naravno treba slijediti preporuke. Posebno ugrožene grupe su djeca, trudnice, hronični bolesnici, radnici koji rade na otvorenim prostorima i moraju se slijediti preporuke kako bi pomogli i sebi i zdravstvenim radnicima. Dobro, koje su to preporuke? Kako se ponašati u ovim ljetnim danima? Šta izbjegavati? Šta koristiti? Prije svega treba izbjegavati boravak na velikim vrućinama, to je znači od 11 sati ujutro do 18 uveče. Isto tako izbjegavati sunce. Ultravioletno zračenje isto tako jako oštećuje. Moraju se znači izbjegavati otvoreni prostori. Mora se boraviti više u zahladnjenim prostorima ili da su klimatizirane prostorije koje se isto tako moraju često provjetravati. Trebalo bi ispustiti roletne na prozore. Znači, poslodavci bi trebali svakako obezbijediti radnicima pauzu i prilagodbu radnog vremena, da se većina tog posla obavi ujutro ili uveče, kada nisu na otvorenom, kada nisu izloženi takvim štetnim djelovanjima i temperature i sunca. Znači, morali bi povesti računa i o ishrani. Svakako da treba biti hrana dobro termički obrađena, znači mora se uzimati manje obroci, lako probavljive hrane pripremljene, na primjer ako je to čorba, da bude lako probavljiva riba, bijelo meso, voće i povrće. Od voća znači svakako kajsija, breskva, smokva, jabuka, kruška, od povrća, paradajz, mrkva, paprika, lubenica, dinja, ali sve u umjerenim količinama, znači manje obroke uzmati češće. Hronični bolesnici svakako moraju uzmati svoju propisanu terapiju. Svakako moraju voditi računa o tome. Neki to izbjegavaju upravo zbog ovog, a time čine se medveđu uslugu. Posebna pažnja se mora posvetiti djeci. Nipošto ne praviti propuh u autu da se kao rasladi prostor, nipošto ne ostaviti djecu u zaključanom autu. Djeca znaju zaspati i roditelj ostavi, vraćaju se brzo, zaključa dijete, međutim nešto iskrsne, vrati se nakon 2 sata, pa dijete u autu ima da što kažu, proključa. Isto tako važno je znači da se vodi računa o zaštiti od sunca, da se koriste znači kreme sa visokim zaštitnim faktorom. Važno je da se nosi obuća i odjeća koja je onako lagana, svjetla, koja ne privlači sunčeve zrake. Posteljina također mora biti lagana, jel tako, da bi sam bio ugodniji. Tako da ako se držimo svih tih preporuka, manja je mogućnost da će pacijent zapasti u jedno kritično stanje gdje mora intervenirati hitna medicinska pomoć. Naravno, oni moraju se, ako primijete te gobe poput mučnine, vrtoglavice, povraćanja, glavobolje, sunčance i toplotnog udara, svakako se moraju pomjeriti, znači u zahlađene prostore, klimatizirane. S tim što znači izlazak iz takvog klimatiziranog prostora mora biti postepen, znači ne smije se naglo sa
sa klimatiziranog prostora izaći napolje gdje je razlika i preko 10 stepeni Celzijusovih. Mogli smo dakle čuti kakvu hranu trebamo jesti, kakva treba biti razlika temperature između klimatiziranog područja i spoljne temperature, no evo kada se pojavi sunčanca, kako je najlakše prepoznati, koji su to simptomi, kada posegnuti za pomoć? Svaki pacijent će osjetiti znake sunčance, znači to je jedno pretopljavanje organizma, znači mučlina, slabost, glavobolja, čak i dvoslike. Znači mora se hitno udaljiti s tog mjesta u hlad ili u klimatizirani prostor. Mora se rashladiti, bilo da uzme plahtu ili odjeću da skvasi vodom i da se na taj način rashladi. Naravno, ako ne uspije sve to, slobodno se može javiti ili svom porodičnom liječniku ili na hitnu medicinsku pomoć. Gospodine Tutiću, hvala vam puno na izvanom vremenu. Iskreno se nadamo da će se nekako građani što više pridržavati ovih uputa kako bi u konačnici i vi imali što manje posla. Nadajmo se, hvala vam. Gost jutarnjeg programa bio je Ekrem Tutić, glavni medicinar hitne pomoći Doma zdravlja u Bihaću.